Crvenoga Fiće, kojega gazi tenk JNA, obišla je svijet 1991. godine i taj je Fićo postao jedan od najprepoznatljivijih simbola Domovinskog rata i obrane Hrvatske. U umjetničkoj instalaciji, postavljenoj na raskrižju Vukovarske i Trpimirove ulice u Osijeku, priča je promijenjena. Fićo, kojega je prije 20 godina vozio Branko Breškić, sada gazi tenk i simbolizira otpor hrvatskog naroda i pobjedu u Domovinskom ratu. No, Fićo je bio oštećen najvjerojatnije u igri djece i odvezen je na popravak. Danas je obnovljen i očvrsnut, vraćen na svoje mjesto. Evo, ovim putem zamoljavam građane da malo pripaze i nama je bilo drago kad sam vidjela da je ta umjetnička instalacija zaživjela, kad su ta naša djeca išla na taj tenk, ali tenk oni ne mogu ništa, to što se i devastira na njemu možemo i popraviti, a ovo zbilja ne možemo, jer je vidljivo i krhak je taj naš Fićo. Fićo sada ima ojačan krov, što naravno nije poziv za provjeru njegove čvrstoće. Kako bi ova umjetnička instalacija što dulje ostala neoštećena, a mogući vandali ipak otkriveni, ovih će dana biti postavljen video nadzor. Inače, nastojalo se Fiću vratiti na svoje mjesto uoči dana sjećanja na žrtvu Vukovara, kako bi tu dočekao brojne putnike, prolaznike na putu u taj grad heroj, a i kako bi ga noću obasjale svijeće koje će gorjeti duž Vukovarske ulice.